Ne prodajte svoje glasove. Nemojte davati svoju slobodu i slobodu svoje djece za nešto što malo vrijedi. Ne pretvarajte sebe i svoju djecu u roblje, svjesno, jer to je gotova propast za sve nas. Braćo i sestre, izađite na izbore dostojanstveno. Birajte kao slobodni ljudi, slobodni i odgovorni ljudi, one za koje mislite da su dostojni i kojima možete povjeriti svoj život, svoj imetak i svoju čast. Neka naš narod dobije snažnu rijeku koja može pokrenuti život u našoj domovini Bosni i Hercegovini. Braćo i sestre, izađimo na izbore kao muslimani, trebamo biti aktivni sudionici u kreiranju naše društvene stvarnosti. Nemojmo pristajati na to da neko drugi u ime nas kroji našu sudbinu, jer bi ona mogla biti preteška za nas i naše potomke. Kao što je rođenje našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem bilo nagoveštaj slobode za ljudski rod, neka i nama naš izbor sačuva našu slobodu i mir u našoj domovini Bosni i Hercegovini.